na udaru poduzetnici, a od 1. travnja bi trebali doći kućanstva. Što se tiče kućanstva, kao što znate, i to isto tako treba istaknuti. Opskrbljivači koji su vlasništvo jedinice lokalne samouprave, jedinice lokalne samouprave nema poluge da reguliraju plinski biznis. Nemaju poluge niti porezne politike, koliko je PDV na plin, koliko je na struju itd. nego to ima država. 1. travnja ide novi zapravo ciklus, nova sezona i ja vjerujem i nadam se i očekujem da će država izaći sa paketom koji će u različitim politikama kojim će se apsorbirati ovaj udar koji se može očekivati ako ne bude nikakvih intervencija, posebice na cijenu plina za građane. Koje do sada građani direktno još nisu osjetili, indirektno je mogu osjetiti kroz povećanje cijena, ali direktno još nisu, ali pročetam i mogu. I u tom smislu vjerujem i očekujem od države da napravi paket mjera kojim će to povećanje što više apsorbirati i da te mjere budu toliko diversificirane da što veća pomoć bude za one koji su socijalno najugroženiji. U tom smislu i grad Zagreb, unatoč cijeloj ovoj financijskoj situaciji, a razgovarali smo o više od 8 milijardi kuna duga koji trenutno na gradu Zagrebu konsolidiranom, ako računamo i ovih 5 milijardi kuna ili nešto manje od 5 milijardi kuna duga koji ima samo holding, unatoč tome smo osigurali određene sredstva za prvi puta u proračunu za energetsko siromaštvo, odnosno za pomoć onim obiteljima kojima računi energetike, odnosno grijanja i drugi troškovi vezani za energete čine jako veliki udio u njihovim